Dogodila se isto tako jedna situacija da je kako nešto se ljudi počelo interesirati za kompjutere i geekovi, pojavilo se nešto što se zove križevački proforum, pa onda info i tako dosta to je nekako u digitalnoj sferi, a svako isto tako nešto i članova udruge Point se bavi novinarstvom, tako da je osnovana ova druga udruga koju smatram značajnom, vidjet ćete zašto. Udruga promicanja obrazovanja, informiranja, novinarstva i tehnologije. Ono što je svakako bitno kod njih reći, da, nije samo bio fokus na tome, nego i na jednom pristupu novim tehnologijama, promoviranju znanosti i isto tako i čak su i bavili se i organizacijom sa nama događaja koji su vezani s udrugom. Sve ovo je i dalje postoji, živi taj portal na kojem on je nezavisan, na kojem može se iščitavati što se događa u Križici. Sad, kako sam govorio o subkulturi i tom nekakvom djelovanju na ulici, dogodila se ta situacija da smo dobili prostor koji se nalazi u ovoj našoj velebnoj zgradi Hrvatskog doma, u podrumu, prilično zapušten jedan podrum koji je preuređen u ovako jedan, reći ću, fantastičan klub koji, eto, 2025. će napuniti 20 godina djelovanja, gdje je onda zapravo masa stvari počela zbivati. I u principu, naravno, novce smo skupili na svakojake načine, tu je značajnu ulogu odigrao jedan inozemni donator, jedna donacijska udruga iz Nizozemske koja je dala nam prilično lijepu sumu, putem koje smo prvo uredili klub i onda još u drugoj sumi smo još izgrađena ova galerija. Tako da taj sad prostor je stvarno jako funkcionalan u smislu i koncertnih stvari. Mogu pokazati početne stvari, smo počeli raditi unutar neuređenog kluba i jedna izložba naših outsidera, umjetnika Vlade Štruplica, ali tu su izlagale i Iva Pastarić i Jana Stanić, tako da već smo nekako počeli tu i predstaviti svoje umjetnike, a i vaš Koprinčanac, Markić. Sad da se vratim još opet samo malo na klub kulture, što bih rekao. Dakle, klub kulture je postala točka u kojoj su zapravo počela se ne formirati, nije ostala subkultura, nego se počela formirati nezavisna kultura i, na primjer, nekoliko osoba je čak zaposleno, kontinuitetom je tu Saša Lončarić, ali onda su se mijenjali, tu je bio Adil Sinani i nekoliko još ljudi. Sad i dalje funkcionira na osnovu, naravno, neprofitnom, znači putem projekata i putem financiranja, isto tako imaju po neku, rekli bismo, zadrugu koja ono gostiteljski skrbljuje klub. I time je zapravo taj trenutak doveo do mogućnosti stvaranja malo ozbiljnijih festivala. Ovdje ću istaknuti dva, Culture Shock,
zajedno radila nekih 10-ak godina. Nekako smo onda shvatili da ipak da smo se potrošili u tom radu, ali Culture Shock je bio jedan prilično ozbiljan festival koji traje mjesec dana, gdje su koncert nastupali, ne znam, Josipa Lisac, Arsen Dedić, Hladno pivo, tako dalje, malo ovako, rekli bismo, mainstream priča. Ja sam malo na to gledao ovak, nije mi baš to paslo, jer ipak alternativna kultura, govorimo o alternativnoj kulturi, i razvijemo to, gdje su mladi bendovi, gdje je ta priča. I drugi festival Ska Viol, koji je zapravo unio u priču jedan žanr glazbe koji je bio popularan tako, 2000-ih i kasno, to jest od polovice, tako, 2005. Pa evo sad je malo to potihnulo, ska kao ta neka vrsta melodičnog punka koji je bio organiziran po različitim mjestima, na Krku, Šibeniku, u Rijeci, da bi na kraju završio Križevcima gdje se ugasi. Sad, isto tako meni je bio interes da se nekako pojavi opet nešto poput urbanih intervencija i time sam krenuo tom idejom i namjerom organizacije jednog festivala, pa sam 2007. Organizirao Subfest, gdje zapravo su nastupali umjetnici iz Austrije, troje umjetnika iz Austrije u Beču, gdje je izgrađena ta Kunsthalle, kako sam najavio, u Križevcima, izgrađena Kunsthalle. Kunsthalle je zapravo rad Alda Giannottija koji je u principu tražio da u nekom uzrastu od prvog razreda djeca nacrtaju crtež kako oni zamišljaju Kunsthalle. Kunsthalle je jedna institucija koja ih ima ko gljiva u Njemačkoj, Austriji i tako. Ovo je jedna i kritika i mala ironija, ali zapravo i jedan način na koji je on doveo Kunsthalle u Križevce. Osim njega i radove su imali Mendel i Presel. Presel je napravio neobičnu zebru, što smatramo nekom stvarnom urbanom intervencijom. Izlagali su grupa 6 autora, Maja Rožman, Teja Hatari, Karla Šuler, Igor Jura, Martina Miholić, Zdravko Horvat. To je jedna grupa mladih umjetnika koji su tako bili pred završetkom studija i završavali. I ozbiljnije, rekli bismo, hrvatski autori, Anton Božić, Zlatko Kopljar, Siniša Labrović i Vlatko Vincek koji je izvoj tamo njegov performans. Ali isto malo prije zapravo se dogodio i Culture Shock koji možemo govoriti o prilično jednom srazu između Križevaca i suvremene umjetnosti. Osobe koje su zapravo zaslužne za to, to jest osoba koja je zaslužna za to, je Vlasta koja je u Križevcima u svibnju 2007. napravila jednu svoj rad koji je trebao trajati kroz Culture Shock tih mjesec dana. Ovdje sam to stavio kao nešto čemu ćemo još, vidjet ćemo što je zapravo i Tomislav Gotovac izjavio gradonačelnik. Tu je zapravo se dogodio direktni napad na umjetnost. Tu su počeli i problemi sa gradskom vlašću, koji vidjet ćemo kulminacija je bila još na nečemu, gdje smo zapravo doživjeli prilično
ozbiljnu, nije prijetnja, nego ozbiljna, ako, rekli, napad. Ono što ću reći ovako, ne da se ja guram da se sve organizirao, sretna okolnost zapravo i drago mi je bilo što u tom organizaciji zapravo najviše sudjelovala udruga Point i osobe koje nikad nisu zapravo se bavile suvremenom umjetnošću, ekipa koja je to onako iznijela na leđima, je dobila i super iskustva i mi smo zapravo opet dobili jednu nekakvu našu poziciju u gradu. Naravno, uvijek će se pričati o tome. Ja sam, kad sam vidio ovaj plakat, znam da me neko pitao je ovo plakat za more, za godišnji, ovo se nalazilo ispred željezničke stanice. S tim je krenulo, onda je vlast još su išli City Lightovi, trebali smo ići sa manjim plakatima, ali svako ovo je obilježilo nekakav taj naš rad i svi se ako sjećamo toga, prilično intenzivno je to bilo emotivno, što će na kraju, kad Toni nešto veli o tome, pokojni mislim, to je normalno. Vlasta, ti si, vjerujem, živio i gorih situacija. Tako da, bez toga, to je taj začin koji suvremena umjetnost dobije. Bez teško je ono kad nema reakcije. Bilo da je pozitivno, nekako kad je ono potpuno nekako sve bez interesa. Ono što je nekako bitno za taj aktivistički dio razvoja nezavisne kulture je svako inicijativa Ne križi križice, koja je stvorena između Pointovaca i Kvarkovaca kao reakcija na promjenu glavnog trga koje smo smatrali da je prilično drastičan čin i da se zapravo ne može tako drastično mijenjati vizura grada. Pa je onda zapravo su napravljene dosta tih nekoliko akcija i peticija i uglavnom nismo uspjeli, ali ostaje u povijesti bilješka to daje neku sekundu. Naime, malo smo i mi pogrešili, niko nije vjerovao da će zapravo u principu se ići na tako drastičnu promjenu i rekao bih da je do nas što nismo reagirali u javnoj raspravi, ali mislim da je nas opet tako niko ne bi poslušao. Tu je bilo svačega, o tome ne bi, ali uglavnom ovo samo navodim kao primjer. Bilo je i nekih policijskih akcija. Uglavnom, Ne križe križice je zasadila jednu priču političkog angažmana koja je dovela do toga. Nemam ništa protiv vladavine Branka Hrga, ali svakoga je i skinuo s vas. U principu tu moram se pohvaliti, eto, taj rad dviju udruga, to je stavljeno, ovdje ću reći, Pointa, doveo je do toga da je osnovana inicijativa Volim križice, građanska inicijativa koja je zapravo uzela izbore i time završila vladavinu osobe koja je vodila ovako jedan način uređenja grada i zapravo bavila se. Ali, dobro, on je to napravio, a mi smo mu opet na trgi doveli umjetnost. Dakle, jedan performans Marko Marković 2013. kada je Hrvatska primala Europu, držao tamo svoj performans koji je upravo posvećen tom djelovanju, opet u okviru Culture Shocka i Selma Banjić zajedno. Dragi prijatelji i neprijatelji, nalazim se u galeriji u Koprivnici
gdje moj prijatelj je imao predavanje, Saša Živković. Jesam dobro rekao. Ja to mi je ono malo... Iz Križevca. Iz Križevca, zaboravim ono ko se kako zove. Ovako, da puno ne duljim, daj mi reci zbog čega si ti održao ovo predavanje. Pa to je suradnja između galerije AK i križevačke udruge Kvark i galerije K2 gdje smo zapravo kroz ovu godinu u Koprivnici je bila izložba naše umjetnice Teha Tadi gdje je ona isto tako izlagala u Križevcima. Projekt se zove Galerija u gostima i eto sada sam održao predavanje od subkulture do nezavisne kulture, slučaj Križevci. Malo sam predstavio križevačku scenu i to ti je to. Eto. Još svakako u 11. mjesecu će izlagati Gordana Špoljar Andršić koja će predstavljati atelje Koprivnica. To je taj kao nekako će biti finiš te suradnje. Jel možeš možda objasniti kaj to znači riječ subkultura za one koji nisu? Pa to je nekakva pojava ovako negdje nešto što se događa, da nije nešto što bih ja rekao da se događa intuitivno, nešto možda ima upliva kretanja iz, ne znam, svijeta, iz nekakvih, ali riječ je da je subkultura vezana uz mlade. Dosta je vezana uz glazbu, znaš i sam, ti si svirao u takvom jednom bendu koji može pripadati toj kategoriji. To bi bilo to ukratko. Ali gledaj, postoji različite kulture, imaš navijačka subkultura. To, ja nisam teoretičar, uglavnom ono što je bilo rečeno u ovoj predavanju je u principu taj način na koji je nešto s ulice i osobe koje su bile, ekipa koja je bila, mladi ljudi koji su bili već nešto radili, zanimali se, samo pretvorili tu svoju hobi, pasiju ili nešto u ozbiljnu, čak mogu mi reći ozbiljnu stvar. Daj mi reci, evo za kraj zadnje pitanje, pošto se žuriš, onda ukratko, kakva je bila scena u Križevcima prije ovih događanja? Kaj si ti pokrenuo sa svojom ekipom, je bilo kakva scena? Neću reći da sam ja pokrenuo. Jer ja sam čuo da su svirali Antenove reliku u Križevcima sad. Pa moguće, gledaj, ja sam s ekipom... Stari pak band, ne? Ja sam s ekipom koje znam, to je ova ekipa koja je svirala u Demantu, Saša Lončić, Vedran Marjanović, malo i u Ramonsima, taj Ramons Performance Band, onda ne znam ti ja puno, nisam se ja u principu sam više iz tada bio kao 80-ih, kraj 80-ih, tako, dark. Dobro, okej, super. Ali evo, volio sam doći u Koprivnicu, bio sam tu u Glani, super su bili koncerti, sjećam se Ljubom Trksa, izgubio sam nešto sluha na tom koncertu. Eto, to ti je to. Ok, puno ti hvala još jednom i želim ti svako dobro tvoje znanje u radu i tako u životu općenito. Također. Hvala. To je.